Porez na nekretnine kreće od 1. siječnja 2025. godine. Tako se čuje katkada rezolutno, a katkada manje sigurno od dužnosnika u Plenkovićevoj vladi. Ja mislim da će do toga poreza doći jer to traže što preporuka Evropske unije, što svjetske financijske institucije. A ova je vlada na početku svojega trećega mandata idealno vrijeme da se baš takvi zakoni donesu. I odmah da kažem, neće ići glatko, jer je u stručnoj javnosti više argumenata protiv takvoga zakona nego za. Javna rasprava donijet će svoje, a na koncu će kao i uvijek biti po Plenkovićevom. Već dugo godina govori se o porezu na nekretnine, a bilo je i nekoliko pokušaja da se taj porez uvede još od vremena Milanovićeve vlade i Linićevih prijedloga, ali sve bi stalo na samom početku. Ja osobno ne vjerujem da su i ovaj put to samo probni balončići koji će odnijeti prvi jači vjetar kao uvijek do sada. Ovaj put nešto će se iz toga izroditi. Ideja je bazirana na plemenitim ciljevima da se smanji cijena kvadrata kako bi to bila značajna poluga revitalizacije Hrvatske i omogućila mladim ljudima da lakše uđu u prve nekretnine, tako kaže Plenković, i kućeš ljepšega razmišljanja. Plenković je u pravu kad razumije položaj mlade obitelji suočene s ogromnim problemima da osigura krov nad glavom, ali bojim se da na taj način ne može riješiti taj veliki hrvatski problem. Cijena kvadrata u Hrvatskoj leti u nebo. Od 2018. godine, dakle u samo 6 godina, cijena kvadrata porasla je za 62%, najviše u Europskoj uniji. To je zbog naše najznačajnije grane, zbog turizma, jer stalno raste broj stambenih jedinica koje su namijenjene kratkoročnom najmu. Na Jadranskoj obali teško je tijekom ljeta naći stambeni prostor za dugoročni najam. Isto tako, veliki je broj domaćih i stranih kupaca koji svoju nekretninu drže praznom jer je kupnja nekretnine glavni oblik ulaganja viška novaca i ušteđevine. U ovakvoj inflaciji isplativije je novac uložiti u kvadrat nekretnine u velikim gradovima i na Jadranu naravno nego u suho zlato. Popis stanovništva iz 2021. godine otkrije prilično frapantne brojke. Od 2,39 milijuna stanova nastanjenih je bilo 1,43 milijuna. Preostalih gotovo milijun je bilo raspoređeno na sljedeći način. Nenastanjenih 595 tisuća, za odmor 231 tisuća, 112 tisuća u kojima se obavlja djelatnost i 19 tisuća koji služe za sezonske radove u poljoprivredi. Kako smo društvo koje stari, sve više nekretnina ide i u nasljeđe i uglavnom ostaju te nekretnine prazne. Hrvatska elektroprivreda dostavila je vladi podatak da u preko 400 tisuća stanova nije bilo potrošnje električne energije. U nekim je zemljama, primjerice u Španjolskoj, upravo potrošnja električne energije glavni indikator koristi li se stan ili se ne koristi. Uz to još imaju i kontrolne posjete takvim stanovima. Takvoj situaciji vlada želi stati na kraj i najavila je oporezivanje dvije vrste nekretnina, onih koje su prazne i ne koriste se i onih koje se daju u kratkoročni najam. Stopu poreza određivala bi lokalna samouprava u visini od 1 do 10%. Ovim bi porezom bilo obuhvaćene stotine i stotine tisuća ljudi, a neki od tih ljudi došli bi u izrazito nepovoljnu situaciju. Primjerice, ako u Slavoniji ili u Lici imate naslijeđenu kuću, vi nemate gotovo nikakvu šansu ne samo da je rentate, nego ni da je prodate, a plaćali bi porez na nju. A u Zagrebu, i ne samo u Zagrebu, ako imate 5 praznih apartmana, možete ih bez problema rentati, naravno, lako ih možete i prodati ako želite. I tu je već prva formalna primjedba,
takav zakon ne bi se mogao zvati zakon o porezu na nekretnine, nego zakon o porezu na korištenje nekretnina. Kad Plenković lakonski kaže da će taj porez doprinijeti i demografskoj revitalizaciji, bilo bi dobro da kaže i kako će se to dogoditi u praktičnom smislu. Po svemu sudeći, tu će biti više štete nego koristi. Iz Hrvatske otišlo preko 400 tisuća ljudi. Oni su ostavili neke nekretnine koje su sada prazne. Ako ih poreznom politikom prisilimo da prodaju stambeni prostor koji je opterećen na taj način velikim porezom, rade se upravo antidemografske mjere. Oni koji bi se možda vratili, neće se sigurno vratiti ako nemaju osiguran krov nad glavom. A tih koji su se iselili najviše u Slavoniji i u Lici, tamo gdje za kvadrat stambenog prostora ne možeš dobiti nikakav ozbiljan novac. Na Jadranu možeš prodati stan i to za dobru, za pravu paru strancu. Mlada hrvatska obitelj nema takvih novaca, osim iznimno, a može ga i bez problema rentati. U Zagrebu isto tako. Možeš što god želiš prodati ga, rentati ga ili ostaviti praznog jer si u njega uložio umjesto u zlato. Do sada se to puno više isplatilo. Tako će se i onako velika razlika u razvijenosti regionalne samouprave u Hrvatskoj još više povećati ako se usvoji takvi prijedlozi kakvi su sada u opticaju. Jedan će poznati ekonomist reći: prvo smo krenuli na uništavanje nacionalnog vlasništva, a sada idemo na uništavanje privatnog vlasništva. Uništavamo proizvodnju i poljoprivredu, a sada uništavamo i nekretnine koje su obiteljsko nasljeđe ili su rezultat kuplje usred štednje. Ne nagrađuje se rad i štednja, nego se kažnjavaju građani ne mareći za zatečeno stanje. I koga će ovaj zakon najviše pogoditi? Najviše će pogoditi penzionere koji imaju neku dodatnu nekretninu, a neće moći plaćati porez. Još par rečenica vezano za strane radnike i onoga što će se događati s njima, zahvaljujući takvom zakonu. Pretpostavimo da u gradovima neće 80% stanara više stambenih zgrada prihvatiti najam stanova stranih radnika u njihovoj zgradi. To znači da će se oni seliti na periferiju gradova, a to ujedno znači i realnu mogućnost da se i u Hrvatskoj dogodi ono što se već dogodilo u gradovima zapadnih zemalja. To je stvaranje geta i svega onoga što geta donose. Puno je priča o tome iz Europe. I na kraju, poziv da komentirate najavu poreza na nekretnine te dobre i loše stvari takvih prijedloga. Što vi mislite o tome? Bilo bi mi drago i da zapratite ovaj kanal. Svaki dan izlazi nova priča iz hrvatske društvene i političke stvarnosti. Lijep pozdrav, do sutra, do nove priče na Štokajči.